Dragi moji gledatelji, današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijim mineralima koji imaju prilično veliku šansu spriječiti i zapravo reducirati one simptome samoga tinitusa. U današnjoj emisiji ćete saznati što je tinitus, koji su glavni uzroci, govorit ćemo o mineralima i što je još bitnije, na kraju emisije ću vam dati kako ćete ove minerale uzimati u najboljim formama, pa da onda dobijete šansu reduciranja i smanjivanja rizika i sprečavanja samog tinitusa. I prije nego što krenem s emisijom, želim vam sa velikom srećom i zadovoljstvom reći da 15.11. izlazi moja treća knjiga kojom se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. Od 1.11. imate dole link mariolab.hr, možete kupiti u pretprodaji. Od 15.11. knjiga dolazi u prodaj, to će nešto malo više govoriti o emisiji. Danas ću govoriti o najbitnijem mineralu za sprečavanje i prirodno uklanjanje tinitusa. Veliki broj osoba pati od ove bolesti. U svojoj kliničkoj praksi sam se susreo sa jako puno puta sa osobama koji imaju ovu bolest. Ključ trajnog liječenja je pronaći uzrok bolesti. Nažalost, to veliki broj osoba nikada ne sazna, pa se od ove bolesti neuspješno liječe dugi niz godina. Zujanje u ušima ili tinitus je čest problem koji se javlja povezano sa drugim stanjima, kao što su gubitak sluha zbog starosti, ozljede uha ili poremećaj krvožilnog sustava. Premda zujanje u ušima obično nije znak ozbiljnog stanja, zbog ustrajnosti i povezane smetnje to može znatno narušiti kvalitetu života. Ako se ne riješi u najgorim slučajevima, dugotrajno uzrokuje nesanicu pa čak i depresiju. Brojna medicinska stanja mogu uzrokovati i pogoršati sami tinitus. I to je zapravo najveći problem zašto veliki broj osoba diljem svijeta nikada ne riješi tinitus. Jer tinitus kao takav u svojim uzrocima ima nekoliko desetaka, čak i više od 100 potencijalnih uzroka bolesti. Vi u standardnom medicinskom sustavu nikada ne pronađete uzrok bolesti, nikada ga ne liječite adekvatno i onda imate naravno tinitus koji vama značajno otežava kvalitetu života. Zašto nastaje tinitus? Istraživanja pokazuju da su neki od slučajeva tinitusa uzrokovani pretjeranom osjetljivošću živčanih stanica koje vode od uha do mozga te krivim prepoznavanjem signala u samom centru za sluh u mozgu. Neuroni ne služe samo za prijenos signala, već i komunikaciju s drugim neuronima razmjenjujući signale. Ti povratni signali potiču ili utišavaju druge neurone. Kako veze među neuronima jačaju, tako oni postaju osjetljiviji na tu vrstu podražaja. Uho i mozak također djeluju selekcijski, prilagođavajući se da budu osjetljiviji na one podražaje koje percipiraju kao bitne te ignorirajući one podatke koji smatraju nevažnom bukom i suvišnim opterećenjem. Radi se o osjetljivom i vrlo složenom sustavu koji još uvijek nije do kraja istražen. Poremećaj u sustavu kao što je pretjerana osjetljivost neurona i stvaranje povratne petlje u kojoj neuroni sami sebi stvaraju i interpretiraju signale vrlo lako može opteretiti centar za sluh te prepoznat kao šum u ušima ili zujanje u ušima. Jedan od najčešćih problema zašto imate sami tinitus naravno biti će kroničan nedostatak minerala i vitamina. Mi živimo danas u vremenima kada ova izuzetno loša hrana koju mi abnormalno jedemo zadnjih desetljeća uzrokuje kroničan nedostatak ovih minerala i vitamina. I ovo je specijalno vezano za sve vas koji imate 45 godina i pa naviše. Vi imate daleko veći rizik još od nastanka samoga tinitusa, specijalno jer bitni minerali i vitamini u vašem tijelu nisu manifestirani. Jer vi morate biti svjesni, moji dragi gledatelji, vi skoro praktično svaki mineral i vitamin, vi morate njih uzimati uz hranu. Mi ne možemo sami od sebe proizvesti minerale i vitamine. I onda što mi jedemo? Jedemo ovu hranu koju mi danas jedemo, koja je u 95% slučajeva procesuirana hrana. Procesuirana ili visoko rafinirana hrana znači da je to hrana u kojoj imate stotine kemikalija. Onda mi kada takvu hranu jedemo, normalno da u njima imate 0 minerala i vitamina, imate izuzetno veliku količinu nečega što se nazivaju prazne kalorije i nečega što se nazivaju antinutrijenti. Antinutrijenti su kemikalije koje vama uništavaju ono malo minerala i vitamina što imate. I još kada se na to sve nadoveže
godine života, a rekao sam 45, 55, 65 godina pa nadalje, vi kada i uzmete super visoko kvalitetne minerale, vitamine svaki dan, vi njih ne možete adekvatno obraditi u vašem tijelu, jer vaše tijelo nije u stanju apsorbirati minerale i vitamine kao kad je bilo 20 i 30 godina. I zato je enormno bitno da vi svaki dan unosite minerale i vitamine u vaše tijelo ako želite biti zdravi, a ako ne želite biti zdravi, onda budemo to što jesmo danas, kronično bolesni, i što je najgore, moji dragi gledatelji, 95% ovih današnjih boleština koje mi imamo su prevenirane bolesti sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Još jednom napominjem, praktično svaka bolest sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima se može spriječiti, međutim, mi to ništa ne radimo i zato smo danas enormno bolesni. Među česte fizički opipljive uzroke zujanja ušima ubrajamo oštećenje stanica unutarnjeg uha. Malene delikatne tlačice u unutarnjem uhu osjećaju pritisak zvučnih valova, što izaziva oslobođenje električnog signala kroz slušni živac do mozga. Vaš mozak interpretira ove signale kao zvuk. Koji su glavni uzroci tinnitusa? Ima ih mnogo. Gubitak sluha vezan uz starost, blokada ušnim voskom, koštane promjene uha, upala srednjeg uha, poremećaj rada Eustahijeve cijevi, Menierova bolest, stres, depresija, problemi sa temporomandibularnim zglobom, ozljede glave ili vrata, kustični neuron, tumori glave i vrata, ateroskleroza, visoki krvni tlak, jedan su najčešćih uzroka, a ono što ću vam reći, jedan od onih potencijalnih najvećih uzroka su zapravo problemi sa samom vratnom kralježnicom. Ako imate problema sa vratom, vi u punom, zapravo velikom broju slučajeva, možete imati tinnitus, ali kažem, ključ je prepoznati koja je bolest i adekvatno liječiti. Ono što jako malo vodite računa, a može uzrokovati tinnitus, su lijekovi koje pijete. Lijekovi koji mogu uzrokovati tinnitus su antibiotici, uključujući klorfenikol, eritromicin, gentamicin, vankomicin, bjelomicin. Lijekovi protiv raka, uključujući melaktotamin, vinkristin. Kinin lijekovi koji se koriste kod malarije i drugih medicinskih stanja. Aspirin u neobičajno visokim dozama, 12 ili više dana, zato je bitno posavjetovati se sa vašim liječnikom da bi vi takvu vrstu situacije riješili. Dakle, imate more problema i onda imamo tinnitus i ga nikada ne možemo riješiti. Međutim, ukoliko želite si dati šansu, preporučit ću vam najvažniji mineral za funkcioniranje vašega uha i zdravlja vašega uha, biti će apsolutno magnezij. Najbitniji mineral za uklanjanje tinnitusa je magnezij. Magnezij je vjerojatno najvažniji mineral u tijelu. Zbog čega nedostatak magnezija može biti takav problem? Ne samo da magnezij pomaže u regulaciji kalcija, kalija i natrija, već je neophodan za zdravlje stanica i kritična komponenta više od 300 biokemijskih funkcija u tijelu. 60% ga nalazimo u kostima, 30% u mekim tkivima i mišićima, 6 do 7% u stanicama, 1% u krvi. Aktivno sudjeluje u signalizaciji između stanica, normalnoj funkciji živaca, mišićnim kontrakcijama i normalnoj funkciji srca. Kada se malo prije vratimo u emisiju, rekao sam da je jedan od najučestalijih uzroka tinnitusa loša funkcija živaca koji se povezuju sa mozgom. Upravo ovdje veliku ulogu imaju magnezij, a preporučene dnevne doze su od 1000 do 1500 mg dnevno. Uz magnezij ću vam preporučiti kalij 99 mg dnevno, jako bitan za zdravi živčani sustav i prenos impulsa kroz živce, i cink 50 mg dnevno, pojačava imunitet i funkciju uha. Vodite mi računa, magnezij, apsolutno kalij i nešto što se naziva cink. I kad god razmišljamo o magneziju, uvijek razmišljate da nam tu treba i kalij. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200
Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.